O dvojici gostiju koje smo vam sada spomenuli razgovarat ćemo o jednom novom sportu na olimpijskim igrama, starom sportu ili gotovo prastarom sportu kojim se ljudi bave pa od kad je snijega i dodira homo sapiensa s istim. Dobro vam jutro, dobro došli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Od kad je prvi put netko stavio u drvenu ploču ispod nogu i počeo hodati, od tad postoji, pretpostavljam, planinsko hodanje na skijama i spuštanje, je li tako? Tako je, da. U biti tako je skijanje i nastalo radi lakšeg kretanja po snijegu i naravno da bi mogli se i kretati uz brdo na skijama. Ljudi su stavljali na početku tuljanove kože ispod skija, krzna, da bi se mogli ići uz brdo i onda kasnije zbog, naravno, zaštite životinja i tuljana, kasnije to zamijenjeno umjetnim materijalima. A planinarsko skijanje, nešto novo na zimskim olimpijskim igrama, već postoji dulje vremena u Hrvatskoj. O čemu se tu točno radi? Pa, znači, planinarsko skijanje kao sport je bio u Hrvatskom planinarskom savezu, ali zbog hrvatske birokracije, sad moram biti oprezan šta ću reći. Da, baš. Savez može se baviti samo jednim sportom, kao što se Hrvatski nogometni savez može baviti samo nogometom, rukometni savez se bavi samo rukometom. Hrvatski planinarski savez kao sport ima ledno penjanje i onda je slijedom, kažem, birokracije to nestalo u Hrvatskom planinarskom savezu, ali Hrvatski planinarski savez je prije 10 godina organizirao natjecanja, išli su na europske, na svjetske natjecanja. Na prvom svjetskom prvenstvu možda je onako zgodno za reći da je prvi natjecatelj bio Mario Rodeš, tata od Istoka Rodeša, on je bio natjecatelj. Trener mu je bio Branko Šeparović, naš kolega iz Hrvatske gorske službe spašavanja, koji je skijao sa 8000 metara, mislim da on je jedini u Hrvatskoj koji je to napravio, s Čoje. Spuštao se sa 8000 metara na skijama. Spuštao se sa skijama i trener i vođa reprezentacije naš je bio Darko Beljak, trenutni predsjednik Hrvatskog planinarskog saveza. Kako se postaje skijaš planinar? Pa prije svega treba ne voliti staze. Treba ne voliti gužve, izbjegavati te gužve. To je nekakav spoj, ja bih rekao, totalne slobode. Planinarenje, birate svoju rutu, birate gdje ćete ići, birate kad ćete ići, ne ovisite o žičarama, ne ovisite o umjetnom snijegu. Jednostavno gdje ima snijega, tu se odlučite za ići. I onda potrpate ovih nekoliko desetaka stvari u ruksak i to je to. Tako je. Sad, sa tom slobodom dolazi i određena i odgovornost. Baš gledam, nema one kutice sa čvarcima i kobasicama ovdje i slaninom. Ne, ali ima za toplu tekućinu jedna posudica. Uglavnom, glavni rizik i aktualno je u svim medijima, pogotovo ovaj prošli mjesec su te lavine. Znači gdje vi morate odabrati rutu koja je relativno sigurna, a zato treba određeno iskustvo, šta općenito planinarsko, šta i skijaško. Ovo je biti miks planinarstva i skijanja, gdje se vi krećete uzbrdo zahvaljujući krznima koje lijepimo ispod skija, to ću vam pokazati malo kasnije. I onda na kraju odabir rute gdje do vaše skijaške sposobnosti dolazi do izražaja. Puno ste nam toga ponijeli za pokazati, pa ćemo odmah pokazati konkretno ovu jednu skiju koju ste nam donijeli. Dakle, vi ne koristite vučnice kad se penjete na planinu, nego sve na noge pa do vrha i onda se skijama vraćate nazad. Tako je, da. Ali to je isto prikazano na natjecanju. Znači, ovo su krzna, što smo rekli da su prije bili od prirodnih materijala, sad su od umjetnih. Normalne su skije. Koje se stavljaju i skidaju. Aha, kad se penjete stavite i onda kad se gore skidate. Sad ću pokazati, dakle... Dakle, evo ovako je skija kad se spušta dole. A kad se penjete? I kad penjemo, stavimo to na skiju. Samo smetam. I stvar je vrlo jednostavno. Da. Je, u kontroliranom uvjetima od televiziji Zagreb, studija. A kad su prsti smrznuti, kako je Hrvoje rekao, na minus 20 i nešto stupnjeva, onda to ide malo teže. Tako. I sad smo mi spremni za, naravno to se malo još porikta, i sad smo mi spremni za ići gore u brdo. Jer podloga je, dakle, površina same skije je
puno sitnih dlačica i jednostavno trenje ne dopušta skida klize nazad. Ali Kako ako samo nam je- natjecanje izgleda sada? Završilo je natjecanje na olimpijskim Tako, igrama, da. imamo i prve pobjednike, prve dobitnike medalja ili tako? Imamo, da, znači u ženskoj konkurenciji pobjedila jedna Švicarka, u muškoj konkurenciji pobjedio jedan gospodin iz Španjolske. Pa natjecanje je malo drugačije od onog što mi radimo. Vjerojatno zbog televizičnosti i zanimljivosti gledateljima koji prenosi televizija. Oni su to napravili u 3 minute. Znači, prava natjecanje traju po nekoliko sati sa puno većom visinskom razlikom. Ovdje je bila visinska razlika, mislim, 70 do 100 metara. Na pravom natjecanju koje organizira Svjetska federacija za ski mountaineering je natjecanje po 2000 metara visinskih, što je vrlo puno zahtjevnije. Ali mislim da su ovo napravili zbog zanimljivosti gledanja. I zbog televizijskih prava. I onda To znate bolje nego ja. Puno je atraktivnije, dakle, sve složiti u nekakav kraće razdoblje. A možda jednog dana kao druga disciplina bude ova dulja kad se penjate na 2000 metara, poput primjerice maratona, imamo trčanje na 100 metara pa do 42 km. Tako, to natjecanje postoji. Svjetski kup postoji, svjetske prvenstva, europske prvenstva postoje, ali na olimpijadi to sad trenutno nije. Mi još tu imamo i posebne skijaške cipele, odnosno pancerice koje se stavljaju ovako u vez i onda nam je peta slobodna i možemo ići gore. Poput skijaškog trčanja? Tako je, da, malo slično, da. Naravno, ta oprema je sva puno lakša nego za alpsko skijanje i puno skuplja. Ima tu puno predmeta koje prepoznajemo, ali za što služi ovo plavo, ova kao ploča? Lopata. A to je baš lopata? To nam je lopata, tako je u slučaju ne daj Bože lavine. Znači mi moramo biti sposobni jedan drugoga brzo iskopati i iskoristiti tu lopotu da dođemo do zakopanog prijatelja. Preporuka, sad već to je standard, je lavinski primopredajnik. To je jedan mali uređaj koji kad je upaljen, on šalje signal i u slučaju da smo Tomo i ja skupa na turi, da njega zatrpa, ja samo prebacim na traganje i moj uređaj će meni pokazati strelicu i udaljenost koliko je on od mene zatrpan. Ja ću samo platim uređaj i brzinski ga iskopam. A postoji same jakne u kojima imate senzore? To je nešto drugo. To je jedan drugi sistem. Ovo je baš šta treba. Ono je jako bitno. Koliko tako skijanje izvan staza i tome slično može prouzročiti lavinu, pokrenuti lavinu? Pa sve ovisi o terenu. Evo, nažalost, ove zime je jako puno nezgoda. Međutim, čak i na skijalištima, jer sa obronaka snijeg, lavina se sruši na sama skijališta. I ove godine je baš rekordno puno stradalih i to je definitivno... Koliko ste kazali? 67? 57 u prošlem mjesecu samo. Samo u prošlom mjesecu dana, u samo Europi? U Alpama. Samo u Alpama. Treba ćemo početi i mi, rekreativni skijaši, svladavati ove sve. Evo, konkretno sad u Francuskoj, znam jer smo prijatelji na skijanju, da je jednostavno resort je zatvorio skijalište, ne rade žice, preopasna je, lavinska opasnost je previsoka i niko ne želi preuzeti odgovornost. U slučaju našeg kretanja, ako dođemo do leda, gdje na skijama ne možemo ići, moramo obući naše dereze radi sigurnosti. Tu u tom slučaju koristimo, ja sam sebi napravio ovu polivalentnu šemu, gdje kad mi ne treba lopata, to mi je cepin za hodanje, da se prođe taj sigurno, taj ledeni dio. Jako puno opreme koju koristite svaki put kad idete u planine. Koliko je danas Hrvata koji se ovima bave? Pa jako puno. U stvari ne onoliko koliko bi mi htjeli. Dakle, Hrvatski planinarski savez organizira škole planinarskog skijanja gdje se educiraju potencijalni planinarski skijaši da naravno to rade na siguran način. Jer nam je najbitnije u svemu tom i sigurnost. Jako je puno bilo u vrijeme korone, jako je bilo velika ekspanzija planinarskog skijanja. Ljudi bile su zatvorena skijališta, ali mislim da je to ono pravo skijanje. Ovo alpsko skijanje na stazi je, to mi je kao električni roštilj, znate. Kako ste me pogledali pa ste kao... Sad, imamo još jednu stvar koja je relativno nova na tržištu, ili tako? To je ovaj ruksak koji ste nam također donijeli, pa možemo ići demonstrirati kako se on u principu koristi. S obzirom da je jako veliki broj lavina u posljednje vrijeme diljem svijeta. Dobro. Postoje tvrtke koje su napravile nešto tako, nije to toliko novo na tržištu. Međutim, mana svega toga je što je
relativno još uvijek poprilična cijena, skupo je. Međutim, evo, puno prijatelja mi govori... Jeste ga ikad morali koristiti? Da, nažalost da. Prednost ovog ruksaka je što u određenim trenucima, ne daj Bože, da vas lavina ponese, imate tu mogućnost sebi olakšati da se vas ne zatrpa ili odnosno da ostane ter površine. Za razliku od vala, val se obrušava, a lavina se odmotava. S time što ćete imati veću površinu na sebi, imat ćete veći uzgon i vrlo vjerojatno ćete ostati na površini lavine. U kojem se smjeru prema lavini okrećemo? Ne okrećete se vi ne radite ništa. Ništa, mislim, ljudi Vi ste obično tu bježe. sporedni element. Ljudi obično bježe od lavine. To James Bond uspijeva pobjeći na skijama, međutim, kako koja lavina? Ovisi o strmini, o vlažnosti snijega, ali to može ići do 300 km/h. Ok, sad ćemo demonstrirati što Tako ovaj je. ruksak može. Znači, samo potezanje. Jako potezanje, vi ćete Tako se je, maknuti, samo ja jako. ću se isto maknuti od svih Tako. vas. Ovo je sistem kako... I on će se napuhati. Znači, vrlo brzo se napuše, kako koja marka, imaju određene svoje performanse. Ja sam se odlučio konkretno za ovoga, zato što ima najveću kompresiju. U slučaju da sam zatrpan, uspjet će se napuhat i nakon 3 minute on se lagano počinje ispuhavat. Ako sam zatrpan, imat ću oko sebe, nazovimo ga nekakvu pećinu, prostor sa zrakom i mogu dati vremena svojim kolegama ili službi spašavanja dođu do mene da mi izvuku život. A i može nas dizati bliže površini, upravo zbog balona. Tako je. Cilj je da ostanemo na površini ili bliže površini. Dobro, ovo je bilo bezbolno, ali treba reagirati na vrijeme kada se nalazimo u opasnosti. Vama hvala lijepa, rekli ste ispuhat će se sami, jel da? Tako. Ili ću Ali voditi za 3 emisiju ovako do minute, kraja? tako da još malo tu stoji. Još malo tu stoji. Hvala vam lijepa, gospodo.